Dobro večer, poštovani gledatelji, u još jednom izdanju Sprinta. Krenut ćemo s nogometom. Za vikend su odigrane utakmice drugog kola Premijer lige BiH. Čelik je na svom terenu minimalno svladao Željezničar, dok je Sarajevo s 4-0 slavilo protiv Mladosti. Tri utakmice su završile neriješenim rezultatom. Tuzla City i Radnik 0-0, Krupa Široki 2-2 i Zvijezda 0-9 Sloboda 1-1. Zrinski je došao do lagane pobjede nad Goškom 3-1 i tako nakon dva kola drži prvo mjesto kao jedina ekipa sa 6 bodova. Pogledajmo što su rekli treneri nakon ove utakmice. Čestitao bi treneru i ekipi Zrinskog na zasluženoj pobjedi. Rezultat nije realan, pobjeda je trebala biti uvjerljiva. Zaista mi danas nismo dorasli protivnik. Bili na terenu, pogotovo prvo poluvrijeme. I poslije prvog poluvremena bilo me i sramota što sjedim pored uopšte klupe, što vodim ekipu koja nema ni glavu, ni rep, ne zna ni za šta. Kao da smo s neba pali. Prošle sezone odavde sam otišao ponosan. Izgubili smo 3-2 na način kako smo izgubili, a ovo sad, ovo je zaista, kad pogledate rezultat, neko ko nije gledao, rekao bi da je to bila neizvjesna utanca, međutim, ništa od toga, da nam nije bilo golmana, bilo bi sigurno puno više raske, mada i on, jedini period naše dobre igre, 9 minuta, početak drugog poluvremena, kad smo malo stisli, imali jednu priliku, primimo gol iz nemoguće pozicije. I onda i takvi jadni kakvi smo, od 81. do 84. imamo dva mrtva zicara kod rezultata 3-1, ali bilo bi potpuno nezasluženo da smo išta mi danas napravili i sve sem pobjede Zrinskog, bilo bi zaista nezasluženo. Pa ja sam naravno zadovoljan sa pobjedom i prikazanom igrom do zadnjih 10 minuta. Umjesto da postignemo još četvrti, peti pogodak, dovedemo situaciju da na kraju, što je rekao kolega Dudić, nismo strijepili za rezultat, ali Soldo je u dva navrata spasio našu ekipu kod 3-1. Znam da je bilo jako teško vrijeme, da je uzeo danak igranja evropskih utakmica, srijeda, nedjelja, i to se osjetilo na našoj igri u zadnjih 20 minuta. Još jednom čestitke na fer i korektnoj ekipi Goška iz Gabele, a na nama je sada da se spremimo, dobro odmorimo, regeneriramo i do četvrtka da pokušamo proći Valetu. Za one koji nisu pogledali veličanstveni doček Zlatka Dalića u Livnu, uživajte u sljedećim minutama. Prilog kolegice Maje Pašalić. Iz daleka i drugih krajeva, dragi moji Livnjaci. Moja draga obitelj, zaista hvala vam iz srca za ovaj osjećaj koji sad ja imam, osjećaj sreće i velikog, velikog ponosa. Hvala vam na tome. Ja nikad nisam zaboravio od kud sam krenuo. I gdje sam počeo, a moju karijeru sam počeo tu na Zgonima u Troglavu prije jako puno godina. I evo simbolike, nakon 35 godina se vraćam kao drugi u svijetu. Hvala lijepo. Povijesni uspjeh Zlatka Dalića ostaće zauvijek zapamćen. Ponosno je rodno Livno, ponosan je svaki Hrvat u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i cijelom svijetu. Mi nismo svjetski prvaci, ali vi znate da su dečki dali sve od sebe. Sve.
da su oni svojom igrom, svojom hrabrošću osvojili vaša srca. Svjetskog uspjeha vatrenih srca svih Hrvata Zlatko Dalić osvojio je svojom osobnošću. Zajedništvo i mir na koje poziva i koje svojim životom svjedoči ujedinilo je hrvatski narod. No na prvom mjestu najveća podrška je vlastita obitelj. Znači ovo za vas? Ma ne znam, previše mi sve ovo. Šta ja znam? Jeste li ponosni? A Bože moj, kako ne bi bila. A pored obitelji, na veličanstvenom dočeku u rodnom Livnu bili su i brojni prijatelji. Jedan od njih je i trener svih trenera, no ovoga puta, kaže nam Ćiro Blažević, učenik je nadmašio učitelja. Najbolje tako da me je sad to ja više nisam, sad je on to, ali vjerujte mi, to je fenomen učitelja koji se divi svom učeniku koji ga je prva najša. Thompson, Mate Bulić, Miroslav Škoro, Dražen Zečić, Dalmatino. Samo su neka od glazbenih imena koja su nastupom uveličala Dalićev doček u Livnu. Po puno mi znači, kako ne, njegov uspjeh. Svi dijelimo, naravno, svi koji ga znamo i oni koji ne znamo. On je pokazao jednu čvrstinu, jednu disciplinu, jedan rad, jedan red. I donio je veliki rezultat hrvatskom narodu. I da sad 2000 riječi izgovorim, ja ne mogu ništa reći osim ove slike ovdje koje ste sami vidjeli. To sve govori. Ja kao njegov prijatelj sam sretan. Sretan sam zato što je Zlatko bio ostao jedan normalan čovjek gdje je narod i mase prepoznale ujedinio Hrvatsku i što ćete više. Nema te daljine koja bi Hrvate spriječila da pozdrave Dalića, pa su se tako u Livno slile rijeke ljudi iz svih krajeva. Taj Dalić, to je moj sin, njegov karakter. Njegova skromnost nas privuklo. Hvala Bog da ga imamo, eto ništa drugo. Hvala, svaka mu čast. Samo ta skromnost, ništa drugo. Predivno, eto iz Zadra smo došli malo da se proslavimo. Obožavamo tog čovka. Normalno da smo ponosni na našega Zlatka, na naše igrače, na nas sve. Sve, evo vidiš šta mu se sprema. Došla sam iz Zagreba, tu mi je jako lijepo i u Zagrebu sam bila na dočeku, bilo je super, fantastično, jako puno ljudi i predivno mi je bilo. Iz Dubrovnika ste došli ovdje do Livna? Tako je, tako je. I bit će, mislim da ćemo biti zadovoljni i presretni smo. Čekamo sve najbolje, najbolju feštu. Dolazimo iz Vodica, inače smo rodom iz Livna. S Kaljigrada izravno došli, evo, s Kaljigrada smo bili do Livna, 2000 km. Pratite Dalića u stopu? Naravno, uvijek. Došao sam iz Njemačke, rođen sam u Minhenu i lipo mi je i super mi je i doviđenja. I organizovali smo prije 7 dana ovaj skup da dođemo ovdje. I ne znam kako da se odužimo treneru naše reprezentacije Dalću, pa tako da smo se sabrali. Došlo nas ovdje 2 autobusa iz Viteza. Frankfurta, iz Imotskog, od svukuda. Šta će nam značiti puno? Ne znam šta bi vam rekla. To je nešto posebno. Ušao sam da vidim trenera i kako se zove još ova igrač? Modrić. Modrić. Neće doći Modrić. Neće doći. Rebić? Ja. Okay. Da ih vidim. Želiš biti jednog dana kao Rebić? Neko Modrić. Kako bi cijeli skup prošao u najboljem redu, brinula se skupina ljudi koja je doček i organizirala. Prilikom veličanstvenog dočeka Šime Strikoman i ponosni domaćini Livnjaci, Zlatku Daliću poklonili su milenijsku fotografiju Zlatka na konju. Iz maloga Livna u svijet su poslane jake poruke. Gotovo 60.000 ljudi u gradu koji ovakav skup ne pamti. U zraku su se neprestano vijorile hrvatske šahovnice, a na usnama samo jedno ime. Zlatko Dalić. Jedna velika košarkaška karijera je završila. Vedran Princ u 36. godini oprostio se od aktivnog igranja. Ipak ostaće uz hrvatski košarkaški klub Zrinski. Pa s obzirom na godine i nije neko iznenađenje, ali mislio sam odigrati još godinu. Imao sam dogovor u klubu i ugovor na još godinu dana, sljedeću znači sezonu, ali evo, doktori su mi olakšali to, trebao bih raditi 2 zahvata na leđima i problemi su malo veći nego što sam mislio, tako da nije bilo baš teško. Sigurno da se
teško odvojiti od košarke jer to radim od kad sam se rodio doslovno preko 30 godina i sigurno da nije lako, ali kažem, zdravlje prije svega i nisam imao neki izbor. Ljudi u klubu su odmah prihvatili tu odluku i ponudili vam mjesto tim menadžera u ekipi. Što će tu točno biti vaš zadatak? Pa još dok sam igrao, ljudi u klubu su govorili kad prestanem igrati da ostanem u klubu, da bi volili da ostanem. Čim sam od doktora došao i rekao im da je s karijerom, s igranjem gotovo, sjeli smo doslovno sutra za stol, malo popričali, dogovorili se za 5 minuta, što se kaže, evo ja sam presretan što ću ostati dalje, evo koliko toliko uz parket. Moja uloga u klubu, pa nismo još sve definirali, tim menadžer, bit ću neka spona uprave igrača, slačionice, s njima na putovanju, malo pratiti omladinski pogon, ovako sve što bude trebalo, tu sam na raspolaganju, ali evo definitivno odlučit ćemo baš točno što i kako kroz sljedeći period. Možemo reći, iako ste bili ozlijeđeni, već ste bili spona klupe i trenera, bili ste dio one ekipe, iako niste igrali u onim play-off utakmicama protiv Gokeja, sigurno da je i protivnicima bilo teže kada vas vidjeli na terenu da se zagrijavate, to je možda bilo veliko iznenađenje za protivnike. Pa dobro, s obzirom da sam tu evo četvrtu sezonu, da je nekako klub i s mojim dolaskom rastao i ambicije kluba, stvarno prvo prije svega ovo je ogromno iznenađenje što smo osvojili titulu povijesnu prvu i ne znam, nešto stvarno veliki uspjeh i još nismo možda ni svjesni, evo vidit ćemo tek kroz sljedeće godine šta smo napravili. Sudjelovao sam u svemu tome i ljudi, trener Vlašić me pozvao i rekao ajde molim te da budem dio te ekipe, da budem kad smo ušli u finale, jer prije toga nisam igrao zbog povrede, zbog ozljede drugih igrača, otvorilo se mjesto, nisam ja htio nikome uzimati ništa, ali evo kad su drugi odustajali, ja sam tako ulazio čisto na zagrijavanje, da prođem to sve s njima, da putujem, da budem u slačionici, eto tako da neki možda savjetom s klupe, evo, pridonesem tome. Sigurno najbolji mogući završetak karijere, osvajanje titule sa Zrinskim, prva titula ovdje stigla u Mostar. Evo, na svu sreću igrao sam u takvim ekipama kroz karijeru gdje je uvijek bio neki pritisak i uvijek se ekipe gdje sam igrao borile za naslove. Naosvajao sam ih sa stvarno u karijeri, evo ovo mi je 15. i najslađa na samom kraju karijere i kao kapetan momčadi i svog rada i svog kluba osvojiti titule, evo tako je nekako moralo završiti, evo sigurno na jedan najljepši mogući način. Mnogo smo pričali, evo kroz zadnjih par godina igrali ste i Euroligu, igrali za dva najveća hrvatska kluba, sada u posljednje vrijeme sa Devitu, Cibonu, ali zanima me kako je to sve krenulo kod vas, znamo da je otac u košarci, brat Slaven, nekako zanima me taj prvi dio, kako je sve to krenulo u košarci? Pa jako jednostavno, otac je igrao prije košarku, kao mlad je zbog ozljede prestao igrati i posvetio se trenerskom poslu, već sa 20 i nešto godina je ušao u trenerske vode i ja sam već sa par godina išao i upadao u teren, prekidao treninge i već sam tu zavolio košarku. Znači sa 6 godina sam već počeo baš trenirati, da se kaže idem na trening, treniram košarku, tako da evo ravno 30 godina u košarci. Eto, svi smo košarkaška obitelj, brat je igrao košarku, pa se posvetio poslije fakultetu, prestao igrati, posvetio se školi, završio fakultet, ali evo i on je nekim dijelom uz košarku, bavi se menadžerskim poslom, ima neke svoje igrače i tako da svi smo još košarci. Mnogi vaši protivnici su izrazili veliko poštovanje prema vama, spominjali kako uz to što ste dobar igrač, da ste i dobar čovjek, sigurno da vam to mnogo znači. Pa naravno da znači, jer stvarno treba ovako, kakvi ste na parketu, treba biti još bolji van parketa kao čovjek i to je glavno da s ljudima nemate nikakve, da se ne prenose neke stvari s parketa na van parketa, da ste susretljivi, da ste otvoreni uvijek i pristupačni. To je glavno, evo ja sam stvarno dobio puno poruka, napravio sam tu neku solidnu karijeru za ovdašnje prilike i mislim stvarno dobio sam pregršt tih poruka, potpore, podrške i evo zahvaljujem se svima na tome i puno sigurno znači. 36 godina, sad se napokon možete posvetiti možda malo više svoje obitelji. Pa tu sam od kad sam se vratio, posvećan sam maksimalno obitelj, jer koliko su god obaveze dopuštale, svaki slobodan trenutak sam s obitelj, evo nedavno sam dobio
još jedno dijete, tako da sigurno sad će biti još više prostora i nema većeg zadovoljstva i sreće od toga. Hvala Vedrane na svemu što ste uradili i za košarku Bosne i Hercegovine, sigurno i za Zrinski. Hvala što ste uvijek bili uz našu TV, što ste nam uvijek davali izjave kada nam je to trebalo i nadamo se da ćemo nastaviti suradnju i kao vas, kao tim menadžera u Hrvatskom košarkaškom klubu Zrinski. Hvala vama. Vrijeme je da predstavimo naše večerašnje goste, a to su srebrni momci s nedavno odigranog europskog prvenstva za košarkaše do 20 godina. S nama su Mateo Čolak i Mateo Drežnjak. Dobro vam večer i dobro vam došli. Dobro večer. Evo prvo čestitke na osvojenom srebru. Kako se sada osjećate nakon što se ovo sve smirila situacija i kada ste i dočekani u Širokom Brijegu? Pa evo, dobro je sve. Mislim, mi smo očekivano osvojili to srebro. Nekako je bilo teško, ipak, pošto smo izgubili u finalu. Neki kažu da je bolje osvojiti broncu, pošto i dalje s pobjedom s prvenstva. Ali evo, ja ne bi ništa mijenjao za ovo srebro. Mislim da smo ga mi zasluženo osvojili, u finalu dali maksimum i nije išlo. A što se tiče dočeka, to su naši super odradili i bilo nam je fantastično. Izrael je ipak bio bolji u finalu. Pa jest, malo je falilo, rekao bi, sreće, jer u finalu smo malo ušli pod nervozom i promašili smo dosta otvorenih šuteva. I tako da nije baš išlo, ali mislim da smo mogli puno bolje odigrati tu utakmicu, ali sve u svemu dobro je, zadovoljni smo igrom. Izrael je pobjedio 80-66, nekako tih plus 14 nije realna situacija na terenu, imali ste i minus 2 i neke šuteve da okrenete rezultat svoj korist. A imali smo minus 2 u trećoj četvrtini, ako se ne varam, imali smo dva šuta za 3 poena koja smo promašili i oni su istoga dvije kontre imali i tu su se odlijepili i to je to. U skupini ste imali 3 utakmice, sve 3 pobjedili, onda osmina finala, četvrtfinale, polufinale, sve su to ekipe koje su vrhunske i u seniorskom uzrastu i to je bila Italija, Njemačka, Italija u četvrtfinalu, Njemačka u polufinalu. Može se reći da je hrvatska mlada reprezentacija stvarno zasluženo došla do tog srebra. Pa jeste, evo jedna informacija da je ta Italija bila, mislim, druga u svijetu na U19, i mi smo i dobili u četvrtfinalu, a ovo ostalo stvarno odlične su ekipe. Ta francuska ekipa je bila na U16 i U18 pobjednik tih natjecanja. Znači, kvalitetne ekipe ste imali protiv sebe cijelo ovo prvenstvo. Može se reći da ste i odradili jedne kvalitetne pripreme kao naravno pripremu za ovo europsko prvenstvo u Njemačkoj. Imali smo 2 tjedna priprema u Velikoj, to je onaj gdje imaš samo kuću i dvoranu, ništa više. I poslije toga smo imali Dubrovnik gdje je bilo malo lakše. Sveti Martin, imali 2 pripremne utakmice na Rogli u Sloveniji i onda prvenstvo. Kako je to izgledalo polufinala protiv Njemačke? Oni su imali sigurno i podršku svojih punih tribina. A naravno, bilo je jako teško igrati, ali to je sigurno nama bio neki vjetar u leđa. Još lakše smo mi igrali, mi smo takav narod. I na kraju smo ih pobjedili. Jeste li zadovoljni svojim igrama i koliko ste uopće dobijali potporu trenera, koliko minutaža ste uopće imali? Pa ja sam zadovoljan, mada je moglo to još bolje, pogotovo u ovoj grupnoj fazi. Kod tebe? Dobili smo dosta dobru minutažu, mogli smo je čak možda i bolje iskoristiti, ali zadovoljni smo svojim igrom. Što mislite, što je bilo ono što se kaže okidač za ovako dobru igru? Sigurno da ova hrvatska reprezentacija ima i planove za budućnost i da bi svi vi voljeli igrati naravno i seniorskom dijelu. Pa mi smo na prvenstvo krenuli sa nekako idemo pa ćemo vidjeti šta će biti. Kad smo imali prvu utakmicu s Francuskom koju smo pobijedili, mi smo vidjeli da mi možemo napraviti veliki rezultat, tako da smo se držali svi zajedno. Sve su to bile uvjerljive pobjede u ovoj grupnoj fazi po 12-15 razlike. Čak i ove utakmice u četvrtfinalu, polufinalu nekako se činilo da nije pobjeda dolazila nikako u neku, nije bilo nekih teških završnica za vas. To, kao što je naš trener rekao, možda su to pobjede izgledale lakše, bile su teške u nekim trenucima. Ali bilo je do zadnje četvrtine egal i onda smo prelomili tu utakmicu. Evo da se vratimo malo na vaš klub, na Hrvatski košarkaški klub Široki. Je li već ima ponuda nekih iz Europe? Boje li se možda ljudi Široko da će ostati bez ova dva mlada talentirana igrača? Pa sad za sad ja ništa ne znam. Pripreme su 6 i 8 u Širokom pa ćemo vidjeti.
Nemate onda znači mnogo vremena za odmor. Već ste, možemo reći, pripreme jedne odradili sa reprezentacijom. Pa jesmo, ali čak i dosta je. Bolje je doći, bar malo spreman na te pripreme. Znači, možemo vas očekivati priprema za tjedan dana, točnije u Širokom Brijegu. Evo, vidjeli smo u maloprijašnjem intervju sa Vedranom Pricom koji se uprosio nakon 15 titula. Nadate li se vi barem u skorijoj budućnosti, barem približno tim titulama sa Širokim? Pa naravno da se nadamo, pogotovo sad kad je Veka otišao. On nas je uvijek pobjeđivo. Biće vam lakše. Biće nam lakše, sigurno. On nas je uvijek pobjeđivo. Daj Bože. Kod tebe je sigurno da imate i planove za novu sezonu. Širok je jedna mlada ekipa koja ove godine sigurno želi napraviti i neki napredak u odnosu na prošlu. Nije se ušla ABA 2 ligu, tu je ušao sad trenutno Spars umjesto Bosne. Treba reći da Širok uvijek daje priliku mladim igračima koji, evo, nada se sigurno da se nadate da ćete zaigrati ABA 2 ligu, pa možda i u budućnosti ABA 1 ligu. Širok daje tu priliku mladim igračima. Sad nam je cilj probati ući u ABA ligu 2 i onda kroz to još više napredovati u našoj igri. Znači, to su neki planovi osnovni za Široki. Da. Što se tiče reprezentacije, znate li što vas sljedeće čeka u budućnosti? Rekao si Mateo da imaš još jednu godinu igranja za u Hrvatsku U20 reprezentaciju. Ima još, u mene kače još jedna godina te U20 reprezentacije i nadam se da ćemo napraviti opet neki rezultat. Kod tebe kakva je situacija? Možda one, nadaš se možda nekoj starijoj reprezentaciji Hrvatske? Ovo je zadnja godina ovih omladinskih selekcija do 20. godine. Nema sad u 21 srebro, ona svjetsko. Da, da. Tako da će sad vjerojatno A selekcija, ako bude, to bi bilo super. To bi bio ostvarenje svih snova. To je. Gospodo, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i želim vam mnogo sreće u narednoj sezoni i u Širokom, naravno, nastavku karijere. Hvala vam. A nastavljamo emisiju dalje s mladim snagama. Rukometni klub iz Viđar Centrala osiguranja poznat je po rukometnoj školi. Čak 9 juniora potpisalo je stipendijske ugovore za prvu ekipu. Pogledajte što su nam rekli neki od njih. Prešao sam iz Sarajevske Bosne. Ambicije kluba su veoma jasne. Obraniti titulu prvaka Bosne i Hercegovine, osvojiti titulu u kupu Bosne i Hercegovine, što podrazumijeva duplu krunu, ostali što bolji utisak u SEHA ligi. Moje lične ambicije su da se što bolje nametnim treneru izviđača, da sa ovom ekipom osvojim mnogo trofeja. Ambicije za ovu sezonu su osvajanje Premijer lige, obrana naslova, pokušavanje osvojiti kup i što bolje utjecaj ostaviti CH ligi. Tu sam još sa svojih 8 suigrača koji su isto iz škole rukometa izviđača. Mislim da ćemo dobiti svi dobru priliku kod novog trenera, da se trebamo pokazati da izborima minute na terenu. Moje ambicije su ostaviti dobar utisak treneru, dobar trening odraditi kroz cijelu sezonu, dobiti što bolje u priliku i što bolje to iskoristiti. Moja ambicija je slična kao mojim kolegama, što bolje se dokazati, što bolje trenirati, boriti se, biti jedna klapa s njima, se što bolje uigramo i također osvajanje što više trofeja. U novu sezonu rukometni klub iz Viđač ulazi s novim trenerom, a to je Mario Bjeliš. Pogledajte kakvi su mu prvi dojmovi i planovi za novu sezonu. Stigla je ponuda od uprave kluba i eto, ja sam im prihvatio. Ipak je čast biti trener iz Viđača. Ipak je on prvak države i velika je stvar što ćemo igrati SEHA ligu sljedeće sezone. Sigurno da su velike ambicije i u domaćem prvenstvu i kupu, a i što bolje se predstaviti u SEHA ligi koja će ove godine biti jaka. Pa jeste, tu je SEHA liga. Svi znamo kakva je to liga, to je tako reći liga prvaka. Ipak tu ima ozbiljnih klubova. Mi još ne znamo s kojim igračkim kadrom ćemo nastupiti u sljedećoj sezoni. Tako reći, bit ćemo pametni kad vidimo na koje igrače ćemo računati. Ipak su otišli igrači što su bili nosioci Mandić, Šarac, Rodin i drugi, pa ćemo vidjeti sada ko će njih zamijeniti. Pojačali ste se sa Vedranom Delićem iz Rinskog kao i Draganom Šoljićem na poziciji pivota. Sigurno će se kroz ovi neki pripremno razdoblje stvarati ta momčad za SEHA ligu, ali domaće prvenstvo. Pa jeste, oni su kvalitetni igrači, ali evo, kažem, očekujemo još neka imena pa ćemo vidjeti šta će ispasti iz toga.
A ništa, treba raditi. Otišlo je tih igrača, ali škola rukometa je ovdje poznata, pa sigurno će biti mlađi igrača što će dobiti šansu i nadam se iskoristi svoju priliku. 9 igrača iz omladinske škole potpisalo ugovor s prvim timom, to dovoljno govori o jačini škole. Pa jeste, to je poznata škola. Evo, neka se samo pogleda zadnjih par godina koliko je igrača iz ovoga kluba niklo i otišlo u jake klubove, Bundesligu i ove druge lige, tako da je to pokazatelj dobar. Krenulo se pripreme prije par dana. Kakvi su vaši planovi za ovo pripremno razdoblje, odigrati koliko pripremnih utakmica i kad nas uopće očekuje SEHA liga? Ipak sam ja novi u toj ligi, pa evo, onda se malo upoznajemo sa tim igračima. Trebamo upoznati i te klubove u ovoj ligi. I ovaj tjedan, dva je upoznavanje, ali već od ponedjeljka, znači, idemo na Kupres gdje ćemo biti tjedan dana gore. A ovaj turnir u Doboju će biti prve prijateljske utakmice što ćemo odigrati. Što želite od svojih igrača, kako želite da Izviđač ove godine igra, kako možemo zamisliti i obranu i napad, što najviše želite od svojih igrača? Pa teško je to sada reći sistem igre jer još ne poznajemo koji će biti igrači, ali ova igra treba imati glavu i rep i treba biti borbenost na ovome nivou. Znači, niti jedna ekipa ne smije imati veću želju za pobjedu od nas. I naravno, borba za one najviše titule u ovoj sezoni. Pa jeste, tu je Izviđač, svake godine se bori za prvaka. I naravno, cilj ove sezone obraniti titulu. Vidjet ćemo, hoćemo li uspjeti, ali ćemo sve dati od sebe. Hvala vam. Bilo bi to sve za večeras, poštovani gledatelji. Lijep pozdrav do idućeg ponedjeljka.